vidjeli ste. Idemo, lako, dođite. Sad odvajamo pupak od podloge. Užasno me peče grlo. Kod vas imamo dosta posla. Naša preobrazba se nastavlja. Kako bismo na Sandinom licu postigli što bolji ten bez vidljivih pora i pigmentacije, odveli smo je k priznatom dermatologu. Stručnjak za kožu podvrgnut će ju najmodernijem laserskom tretmanu, odnosno frakcijskim radiovalovima. To je jedna najnovija tehnologija koja koristi elektromagnetsku energiju gdje se zove mikroskopska oštećenja ispod kože. Ta se oštećenja izbace vani i nadoknade sa novim tkivom. Sanda se u početku pribojavala da će sam tretman biti bolan, no nakon što mu se podvrgnula, promijenila je mišljenje. Prednost ovog tretmana je brzina, a traje svega nekoliko minuta. Sve što vam je potrebno nakon, hladni su oblozi na licu. Nekoliko dana nakon tretmana laserom Sanda je ponovno posjetila doktora Bagatina, koji će ju uz pomoć injekcija hijaluronske kiseline dodatno zagladiti bore, te njezinom licu vratiti izgubljeni volumen. Ne bi li rezultat bio što bolji, maksilofacijalni će kirurg ovoga puta koristiti filere različite gustoće. Prve su na redu bile usnice. Sad ćemo izmasirati preparat, da dobijemo čim ravnomjerniju raspodjelu. Uvijek pazimo da damo jednaku količinu u jednu i drugu stranu usnice. Nakon usana doktor Tomica je korigirao i Sandine nazolabijalne bore. Gušći ćemo dati ovaj gornji trokut nazolabijalne bore, znači ovaj najgušći preparat i odmah se vidi rezultat kako se bora odvija. Na posljedku su popunjene i praznine ispod Sandinih očiju. Vidite? Druga žena. Užasno sam se bojala ovog zahvata jer se bojim igle. No, međutim, kad sam vidjela nakon zahvata lice, iznenadila sam se i sretna sam što nemam više bora. Tijekom svoje preobrazbe Sanda je svakodnevno posjećivala stomatologinju, koja će joj uz pomoć najmodernijih protetskih nadomjestaka vratiti osmijeh na lice. Nakon što smo pacijentici izbijelili zube i napravili potrebne popravke, danas ćemo joj montirati ljuskice i krunice koje smo radili od bezmetalne keramike. Sanda nije ni slutila da će dobiti blistavi hollywoodski osmijeh. Evo Sanda, gotovi smo. Super. Prekrasan je osjećaj imati lijepe nove zube i lijepi novi osmijeh i od sad ću se morati češće smijati. Paralelno s odlastima stomatologu, naša je kandidatkinja svakodnevno posjećivala kozmetički salon. Uz pomoć najmodernije tehnologije stimulirali smo je proizvodnju kolagena u njenom tijelu, ne bi li joj se koža pomladila i zategnula. Gospođa Sanda je napravila 20 tretmana kolagena. Koža sad je zategnuta, zdrava, lijepa. Nakon operacije i nakon malo dužeg oporavka i ležanja moja koža je bila skoro beživotna, siva, perutala se. No, međutim, s ovim tretmanom smo taj problem riješili. Uslijedila je laserska korekcija vida. U samo nekoliko minuta našu ćemo pacijenticu riješiti dugogodišnje dioptrije. Na desnom oku ima plus 2,5, na lijevom plus 2,25 na daljinu i to idemo sad uspješno riješiti zahvatom od 10 minuta. S obzirom da su sve pretrage pred zahvat bile zadovoljavajuće, laserska korekcija vida mogla je započeti. Koliko je sati? Istekne malo mutno, 6:10, 6:07, 8 minuta. Odmah nakon zahvata Sandin je vid poboljšan za 90%, a tijekom narednih dana bit će još bolji. Zahvat je bio vrlo kratak, bezbolan, zadivljujuće bezbolan i veselim se što ću od sad normalno vidjeti. Lagano se bližimo kraju našeg ekstremnog makeovera, no prije kraja vodimo vas na promjenu stylinga. Super, idemo. Lea, di si dobro? Evo je gospođa Sanda. O njenom stylingu ćeš se danas pobrinuti i nadam se da ćete uživati u shoppingu. Pa se vidimo. Evo, odabrala sam par kombinacija
pa ćemo vidjeti šta će vam najbolje pristajati. Prvo što sam primijetila da gospođa Sanda ne nosi visoke pete, zato ćemo to prvo riješiti i stil njezin novi bit će neki glamurozan u skladu sad sa ovim novogodišnjim dobom. S obzirom da je poklonica casual stila, Sanda se u početku nije mogla priviknuti na odabranu odjeću. Mislim da vam najbolje stoji treća odjevna kombinacija. Pa idemo do blagajne. Ajde, idemo, hvala. I na posljedku, odlazak u prestižni studio za ljepotu, u kojem ćemo Sandi prvo promijeniti frizuru. Danas ćemo gospođu Sandi napraviti jednu glamuroznu boju i njegovati kosu kao hollywoodska diva. Točka na i bilo je nanošenje odgovarajućeg make-upa. Make-up ćemo iskombinirati u styling i prigodu. Tijekom svoje preobrazbe Sanda se podvrgnula abdominoplastici, korekciji nosa i gornjih kapaka, a bore su je dodatno ispeglane uz filere različite gustoće. Zahvaljujući najmodernijim implantatskim nadomjescima, liječnik stomatolog vratio je osmijeh na lice, a koža na tijelu dodatno je pomlađena uz pomoć kolagen tretmana. Na posljedku smo je potpuno i promijenili styling. A kako izgleda nova Sanda, prosudite sami. Gospođo Sanda, zaista moram priznati, promjena je više nego nevjerojatna, no kakvi su vaši dojmovi? Ja sam presretna što sam se uopće prijavila na makeover, vrlo sam zadovoljna sa svim zahvatima, specijalno sam zadovoljna sa trbuhom jer mi je to bio najveći problem. Evo, neko cijelo vrijeme nestrpljivo očekuje da se pridruži. Dođi, slobodno. Evo, kako ti se sviđa mama? Super. Evo, konačno je dobila mlađu mamu. Evo ga, pravi božićni poklon.